puno niže nego prošlo tjedna. Tako da vjerujem da će ovaj tjedan donijeti zadovoljstvo svima nama, mjere vlade, ali i kretanje na mediteranskom tržištu učinile su to da uz smanjenje trošarina, ograničenje marži, kao što znate, ukidanje zelene naknade za biogoriva, goriva, odnosno referentna goriva od sutrašnjeg dana značajno pojeftine, očekujemo cijenu dizela nešto malo iznad 12 kuna, cijenu benzina nešto ispod 12 kuna i plavog dizela nešto iznad 8 kuna. Dakle, kao što znate, cijene na referentnim tržištima ovise i u razvoju događaja na istoku Europe, geopolitičkim odnosima u posljednje vrijeme jako, vidjet ćemo što će donijeti ovaj tjedan. U subotu ćemo biti pametniji sljedećem. To je jednostavno nastavak. Kao što znate, na sjevernom Jadranu se plin eksploatira već desetljećima. Ono što veseli je da su naše aktivnosti tijekom proteklih godina, s jedne strane natječaj za istraživanje eksploataciju ugljikovodika, onda i aktivnosti pojedinih kompanija, ne samo na sjevernom Jadranu, nego i Panonu, urodili plodom. I mi ćemo u narednom razdoblju u sljedeće dvije godine imati povećanje eksploatacije ugljikovodika koje će u odnosu na postojeće količine koje se eksploatiraju donijeti 30% rasta u eksploataciji, samim time i povećanje razine samodostatnosti u proizvodnji Republike Hrvatske. Količine koje ćemo imati u jednom trenutku će ići prema 40% naših potreba.